nešto nepoznato što nam se desilo. U prvim sekundima u biti nisam znao šta se dešava. Nisam to nikad doživio, a poslije kad smo se malo smirili, onda već smo počeli kontakt šta se dešava. Općina ima 15 sela, znači dosta je kuća uništeno, znači imamo preko 20 kuća koje su za rušenje, imamo 4 doma koja su za rušenje, ima jako puno narandžastih kuća. Jednostavno, nisam to nikad doživio, ove vrtače, tako reći, isto nešto novo. Mislim, nemam neki strah, ali mi opet nije mi ugodno. Vrtača ima preko 130, tako da će se vjerojatno neke moći sanirati, neke ne. Mislim, ljudi očekuju da će im se pomoći, da će se to nekako sanirati, riješiti. I škola je dobila žutu naljepnicu, privremeno neuporabljiva. Dio naših učenika je isto iz oštećenih kuća, žive čak neki u kontejnerima. Mislim, ljudima nije jednostavno, potreseni su, eto, ali život ide dalje, moramo ići dalje. Onda kao što je ova granula, dakle se proizvede ponovo nešto što može hraniti stroj koji radi taj čar. Definitivno jedno dobro druženje danas koje je odrađeno, znači i prigodno druženje povodom dana planeta Zemlje, na jedan malo drugačiji način djeci je osvještena i današnja tema i sve. Dan planeta Zemlje, kao što znamo, je zapravo krenuo iz Amerike dalekih 70. godina i svijet ga je s vremenom prihvatio kao praznik prirode koji je užasno ključan, pogotovo za mlade ljude. Da mladi ljudi razviju tu svjesnost onečišćavanja klimatskih promjena, razvrstavanja otpada i čistoće vode, zraka. Ja se zahvaljujem evo, i Hrvatskom kulturnom društvu Napredak i gospodinu Zetiću koji je autor ove izložbe i svim gostima koji su došli, znači, danas s nama ovdje biti na ovoj izložbi. Definitivno dobro usmjereno na djecu, na osnovnoškolce u ovom slučaju i svakako treba ovakvih prilika više. Znači, bilo različitih što druženja književnih, likovnih, glazbenih, na bilo koje kulturnoj razini, ali definitivno nešto što nam mora i treba doći sa strane, jer ovdje u ovoj sredini je takvih kapaciteta nema. Svaka minuta uložena u rad s djecom višestruko se vraća. Tako da današnje makar kratko predavanje o značaju današnjega dana u kontekstu izložbe ovoga znači puno. Djeca će nam to znati vratiti i onda sačuvati ovaj naš zajednički dom za pokoljenja koje dolaze poslije njih.